Uh, rekli smo malo da ćemo pričati o statistici i machine learningu. Da. Ti si nešto ispričati o tome. Pa evo, ajde molim te ispričaj. Pa, meni je općenito zanimljivo kako se radi ta podjela između statistike i strojnog učenja. Jer strojno učenje ima sada tu nekakvu popularnost, sama riječ kad se kaže svi odmah padaju na koljena, svi to je ono što svi treba, a statistika je obično ono, ono te na faksu i što ne kužiš baš skroz, ali evo, položiš, imaš kalkulator, ubaciš u formulu i dobro je. Tako, ali u biti to se sada unazad zadnjih par desetić se je konvergiralo u nekako istu stvar. Naravno, strojno učenje je jako širok pojam i postoje ljudi unutar, unutar tog područja koji se bave nekim stvarima nevezanosti, tisko, recimo programiranje nekakvih robota i tako slično, ali ovoga, općenito problemi kojima se bave su jako slični, tako da, ono, kad se čita ne, neki rad iz jednog područja, može se uspo, doslovno prevoditi riječ po riječ, aha, ova je riječ znači ovo u ovom, u ovoj zajednici, ova je riječ znači ovo u ovoj zajednici, tako da je jako slično. Rekao bi, glavna razlika je u tome što nekakvoj kulturi, recimo, statističari više šalju nek znanstvene časopise, što je još ostavština prijašnjih vremena, dok, recimo, Ljudi u strojnom učenju, oni ovoga šalju nekakve konferencijske časopise koji su puno kraći puno brže se to objavljuje i ganje uvijek nekakve rokove. I nekako, po, recimo, proučavaju možda teže probleme. Znači, ako bi statističani možda pokušavaju više stvari dokazati matematički formalno i zbog toga poručavaju lakše probleme, inače ne mogu ništa dokazati. Dok, recimo, u učenju ljudi pokušavaju samo su naći nekakvu metodu koja radi sad da ne mogu možda to objasniti baš zašto radi ili dokazati ime, možda samo nekakvu intuiciju mogu dati ali u biti to je glavna razlika naravno mhm. postoje jako puno ljudi koji rade stvari koje su jako ono preklapaju se i nekako ne, nema više toliko razlike tako da postoje puno statističara koji objavljuju znači radove na takvim konferencijama za strojno učenje i, i pridonose i tom području. Tako da, naravno, postoji još mnogo sliča koje dokazuju razne stvari sa konkretnim matematičkim metodama, analizom i tako dalje, ali puno ljudi sada se bave piše manje istim stvarima. Jer čim se pokušava u strojnom učenju prilagoditi nekakav model matematički sa nekakvim greškama, vjerojatnostima i slično, to je odmah automatske statistike. Tako da ta dva pojma nekako ljudima koji nisu upućeni, to koje se čine jako različiti, ali u biti i, i, to je sve više manje ista stvar.